U Budimpešti, točno ispod kupole mađarskog parlamenta, čuva se najznačajniji simbol mađarske državnosti. To je kruna Svetog Stjepana, koja potječe iz srednjeg vijeka. Ona i danas privlači posjetitelje u zgradu parlamenta. Osim u parlamentu, prikaz krune Svetog Stjepana može se primijetiti i na brojnim drugim mjestima u Mađarskoj. Sve to mene je navelo na pitanje: što se dogodilo s hrvatskom kraljevskom krunom iz srednjega vijeka? Bog, ja sam Tomislav, a ovo je Hrvatska mimo utabanih staza. U današnjoj epizodi poći ćemo u jedinstvenu potragu za drevnim simbolom Hrvatskog kraljevstva iz srednjeg vijeka. Na temelju povijesnih zapisa pokušat ćemo otkriti gdje je nestala kruna kralja Zvonimira, kao i ostale krune srednjovjekovnih hrvatskih kraljeva. Ako ste se ikad pažljivo zagledali u hrvatsku novčanicu od 500 kuna, na njoj ste mogli primijetiti lik hrvatskog vladara s krunom na glavi. Taj prikaz potječe iz bivšeg Jupiterovog hrama u Splitu, koji je poslije služio kao krstionica Svetog Ivana. Na prednjoj strani kamenog krsnog zdenca nalazi se reljef s prikazom triju osoba, među kojima je vladar na prijestolju s krunom na glavi. O kojem se vladaru radi, povjesničari nisu baš potpuno sigurni. Neki su iznijeli tezu da je na reljefu kralj Tomislav, neki da se radi o Stjepanu Držislavu, dok dio povjesničara pretpostavlja da je to ipak kralj Zvonimir, čija se krunidba odigrala u obližnjem Solinu. Kad je u pitanju Tomislav, prvi hrvatski kralj, nema pouzdanih informacija je li se sam čin krunidbe zaista dogodio, ili je on samo dobio titulu od pape. Međutim, ono što se zna da su u Zvonimirovo doba u 11. stoljeću već postojale dvije zlatne krune optočene dragim kamenjem. Neki nagađaju da su te dvije krune bile Tomislavova i kruna Stjepana Držislava, obje iz 10. stoljeća, pri čemu je kruna Stjepana Držislava došla iz Bizanta. Ovo je mjesto nekadašnji samostan Svetog Grgura u Vrani, gdje su se tijekom povijesti čuvali simboli kraljevske vlasti, pa tako i krune. Svečanost krunidbe Dmitra Zvonimira odigrala se upravo na ovome mjestu, u današnjem Solinu, u crkvi Svetog Petra i Mojsija, poznatijoj kao Šuplja crkva. Zvonimirova krunidba odigravala se pred papinskim poslanicima, koji su donijeli krunu, žezlo, mač i papinsku zastavu. U povodu krunidbe, Zvonimir je papi ustupio samostan Svetog Grgura u Vrani. Nedugo nakon što je Zvonimir umro bez nasljednika, na hrvatsko prijestolje dolazi mađarska dinastija Arpadović. To se dogodilo zbog Zvonimirove supruge Jelene Lijepe, odnosno Ilone, koja je bila sestra mađarskog kralja. Ženidbe i udaje među kraljevskim obiteljima tada su bile potpuno normalna stvar. I tako su Hrvati došli pod krunu Svetog Stjepana. Tu bi se očekivalo da priča s hrvatskim krunama prestaje. Međutim, i ugarski kraljevi još neko vrijeme nastavili su tradiciju posebno krunjenja hrvatskim krunama. Nakon što je zavladao Hrvatskom, ugarski kralj Koloman okrunio se Zvonimirovom krunom ovdje u Biogradu. Slično su činili i drugi vladari nakon njega. Mjesto same krunidbe, stara katedrala iz srednjeg vijeka, nažalost, više nije sačuvana. A što se događalo sa zasebnim krunidbama u idućim stoljećima?
Tu praksu dokinuo je kralj Bela IV, pa nakon njega na neko vrijeme nestaju pisani zapisi o hrvatskoj kruni. Bilo je to u 13. stoljeću. Međutim, u 15. stoljeću, prilikom borbi za prijestolje, zabilježeno je da se novi hrvatski kralj Ladislav Napuljski okrunio starom hrvatskom krunom upravo ovdje u Zadru, u katedrali Svete Stošije. Nije poznato kojom je krunom okrunjen, no neki pretpostavljaju da je to bila Zvonimirova kruna. Sama Hrvatska tim se činom baš i nije usrećila. Ladislav je naime onaj kralj koji je ostao poznat po tome što je za 100.000 dukata Veneciji prodao cijelu Dalmaciju. I to samo 6 godina poslije ovog čina krunidbe. Sudbina hrvatske krune od tog je vremena izvor nekoliko legendi. Pojedinci smatraju da je ona ostala kod kralja Ladislava. Neki smatraju da je kruna nestala nakon što su Turci zauzeli stare kraljevske gradove Knin i Solin. Jedan napis sudbinu hrvatske krune vezuje i uz stari grad Ozalj. Književnik Eugen Kumičić iznio je tezu da su plemići Zrinski sačuvali krunu tako što su je zazidali u zidine grada Ozlja. Kumičićev zapis potječe iz 19. stoljeća. Jedan od tragova za srednjovjekovnim hrvatskim krunama vodi i u Istru, u uvalu Blaz. Uz uvalu Blaz vezuje se vjerojatno najintrigantnija od svih legendi o kruni. Legenda kaže da su hrvatski plemići u vrijeme borbi za prijestolje istih onih kad je kraljem postao zloglasni Ladislav Napuljski sklonili krunu u ovu uvalu. Prema legendi bila je to kruna kralja Tomislava, a uz nju su navodno sklonjeni i ostali simboli starog hrvatskog kraljevstva. Prema legendi, hrvatski kraljevski simboli skriveni su upravo ovdje, u uvali Blaz u Raškom zaljevu. Međutim, od onda im se gubi svaki trag. 300-tinjak godina poslije, legenda je dobila svoj neočekivani nastavak. Naime, u obližnjem selu tada se ponovo pojavila priča o kruni. Mletački namjesnik u to je vrijeme obilazio Istru radi ubiranja poreza. U selu Belavići, nedaleko od Raškog zaljeva, ugostio ga je seoski župan Grgo Belavić. Poslije poreznih poslova uslijedila je večera na kojoj nije nedostajalo vina. U jednom trenutku domaćin Grgo se iskrao, nakratko nestao, da bi se ubrzo pojavio sa žezlom, plaštem te kraljevskom krunom na glavi. Tako je prošetao pred mletačkim namjesnikom i ostalim gostima, te potom ponovo nestao. Sutradan ujutro, mletački namjesnik krenuo se raspitivati o neobičnom događaju. Međutim, Grgo ga je odlučno razuvjerio, rekavši da se prethodne noći nije dogodilo ništa osim dobre zabave. Je li te noći svemu kumovalo vino ili se stara hrvatska kruna zaista nakratko pojavila u javnosti, vjerojatno nikad nećemo doznati. Bilo kako bilo, legenda iz Raškog zaljeva dostojna je filmskog scenarija. Skriva li i danas netko u obližnjim selima hrvatske kraljevske simbole, možemo samo nagađati. Međutim, ova legenda i dan danas raspiruje maštu. Na grbovima Biograda, Vrane ili Knina i danas stoje prikazi srednjovjekovne hrvatske krune. Ona je također i na grbovima dviju dalmatinskih županija. Sa čuvanjem kruna Hrvati možda nisu imali sreće kao što su to imali Englezi ili Mađari, međutim priča o kruni
očito i danas pobuđuje interes za vremenom hrvatskih kraljeva.